Zahvaljujem predsjedniku i pozdravljam sve prisutne. Dakle, imam, ja nemam prijedlog za dnevni red, nego imam povredu poslovnika, članak 70. Dakle, trenutni poslovnik predviđa određenu proceduru prilikom sazivanja sjednice koja, nažalost, do sada nije bila poštivana, a danas ne da nije poštivana, već je grubo narušena. Povrijeđen je članak 52 koji jasno navodi komu, kada i što se dostavlja prilikom sazivanja sjednice. Trebalo je uputiti poziv, dostaviti dnevni red s pripadajućim materijalima prije 7 dana. Ništa od navedenog nije ispoštovano, čak smo materijale dobili evo prije minutu. Povrijeđen je i članak 53. Dnevni red treba pripremiti kolegi, koliko znam, mi još nemamo izabran kolegi. Povrijeđen je i članak 11 i članak 71, budući da predsjednik ne poštuje odredbe samog poslovnika i sama sjednica se ne može održati u normalnim uvjetima kada nije normalno sazvana. U članku 52 navode se i druge mogućnosti u izvanrednim okolnostima, ali ako imamo nepredviđenu izvanrednu okolnost i ako je ovo hitna sjednica, onda me zanima zašto, o tom ja ništa ne znam. Povrijeđen je članak iz 174 stavak 2 prema kojem smo mi prijedloge za imenovanja trebali dostaviti 7 dana prije sjednice. To je nemoguće bilo ispoštovati zato što nemamo opće informaciju o izboru predsjednika odbora, niti ostalih članova. Povrijeđen je isti članak i u stavku 3 gdje se svi zastupnici trebali 3 dana prije sjednice dobiti prijedlog imenovanja koji će se izvršiti na sjednici. Nitko te prijedloge nije dobio. Ako je elementarna nepogoda za narod, izbor predsjednika Skupštine u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj iz vladajuće većine, budući da je u tim okolnostima i uvjetima dozvoljen ovakav rad, onda se ja ispričavam. Smatram kako ovu sjednicu treba odgoditi, ispoštovati proceduru koju sam iznio, u suprotnom ćete izabrati sva povjerenstva suprotno odredbama poslovnika u radu Skupštine. Hvala. Zahvaljujem zastupniku Baniću na kojim riječima. Normalno da kolegi ne može dnevni red kada nismo ni formirali. Upravo danas to činimo. Mi smo čitavo vrijeme u procesu konstituiranja Skupštine i danas ćemo to završiti. Evo, danas bi trebali izabrati predsjednika Skupštine i sva radna tijela koja se mogu izabrati. Samim tim mi završavamo proces konstituiranja i iduća sjednica bi trebala imati jedan dana prije materijala i sve. Tako da, jednostavno, to je tako. Replika. Poštovani predsjedniče Skupštine, dakle, naveli ste da nemamo ovdje izabran kolegi. To isto nije u skladu s poslovnikom, trebali smo ga izabrati na prvoj sjednici. Naveo sam vam 7 članaka koji smo danas ovdje u poslovniku prekršili. 7 članaka, ne jedan. Vi ste se referirali samo na jedan. Ova sjednica je u potpunosti protivno poslovniku o radu sazvana i odvija se u potpunoj suprotnosti poslovnika o radu Skupštine. I to jednostavno nije normalno. Dakle, ovu skupštinu potitno, po meni smatram da treba odgoditi, pa ne možemo usvojiti zapisnik koji smo dobili prije minutu. Nisam ga stigao niko čitati, nije ga niko stigao čitati. Ne možemo materijale koje smo sad dobili od povjerenstva, e super, to svi ljudi glasit ćemo, možda sam ja htio negdje kandidirati. Nemam prilika je klub naroda već je zapolazio. Dakle, prijedlog je treba, nije u skladu s poslovnikom, prijedlog je trebalo dostaviti 7 dana prije. Nemam priliku raditi po poslovniku. Ako se radi po poslovniku, 7 dana prije sam trebao dostaviti prijedloge, 3 dana su prije to trebali zastupnici svi dobiti. Nemam priliku. Hvala. Znači, uredno ste bili jutro pozvani na klub Hrvatskog naroda. Do sad nije bilo ni jedan kandidat za prilog predsjednika Skupštine. Danas imamo prilog. Danas ćemo bez glasa. Danas imamo povjerenstva. Sva spremna, imat ćemo kolegi, imat ćemo sve. Ne znam učenje. Zastupnik Zvonković. Pozdravljam kolegice i kolege. Ja ću se malo referirati na izlaganje ove kolege Bandića koji govori da je prekršen poslovnik tamo u 7 ovih stavaka. Znači, ova skupština danas je sazvana, znači, po poslovniku i sasvim uredno. Vrlo je legalna i vrlo je legitimna.
Znači ovo što ste rekli malo prije, da se predsjednik Skupštine, njega ste vi nazvali predsjednik Skupštine. Ja sam više prošao i rad na sjednici dvojio da li je gospodin Ivan Jelić predsjednik Skupštine ili ne. Mi smo to prihvatili, navodio sam gdje su prekršeni određeni članci i poslovnika i ustava. Ovo je danas, ne možemo reći, možda trebalo ovakav dnevni red formirati na prvoj sjednici i da ovo bude jedna od točaka, sve što prvi je formiranje skupštine, znači ovo je danas formiranje skupštine. Završno formiranje skupštine, znači povjerenstava, klub naroda je formiran, a klub naroda je danas, ste mogli vi na klubu naroda predložiti kandidata za bilo koje od ovih tijela koje danas ćemo ovdje usvojiti. Znači to ste mogli. To ste mogli, bez obzira, to se ili se usvojilo ili ne. I tako da ne morate vi sad ovdje, znači čim ste nazvali gospodina Jelića predsjednika skupštine, vi ste ga nazvali predsjednika skupštine, po vama, kada ako je prekršen tamo članci, onda da ono da nije predsjednik skupštine. Ali mora neko napraviti prvi korak i zato kažem da je ovo danas, znači sasvim u redu, sasvim u redu i da treba nastaviti sa radom skupštine. Zapisnik usvojen, ako ga kolega nisi pročitao, pa onda nema glasiti za njega, da ne znaš, mislim, to je legalno pravo. Evo toliko. Nadavljavat ću se da su mi kroz zapisnik sa prve sjednice jednoglasno usvojili da će rukovodstvo trenutno nastaviti do izbora novog predsjednika skupštine. Evo još jednom, vi nemate više pravo na repliku. Zahvaljujem. Dakle, gospodine Jurišić, prvo vama da odgovorim. Vi ste političar s dugogodišnjim iskustvom i bili ste, koliko znam, zastupnik u prošlom mandatu i moram iskreno reći da me zabrinjava da niste pročitali poslovnik. U poslovniku se jasno navodi kako se saziva sjednica. Nije u skladu s poslovnikom, nije 7 dana ranije, nisu dostavljeni materijali 7 dana ranije, nemamo pravo, 3 dana prije nismo dobili imena za povjerenstva, dakle ništa, procedura, svih 7 članaka koje sam naveo, procedura nije ispoštovana. Gospodin Jelić je predsjednik skupštine u tehničkom mandatu, to znate, dakle nazivam gospodina predsjednik skupštine, on je predsjednik skupštine u tehničkom mandatu. Gdje ima taj molim? Gdje ima poslovnik tehničkom? Tehničkog mandata nema, to se zna, to je političko pravo. Ti imao poslovnik da se ime možete obraćati. Tako da ništa nije u skladu s poslovnikom. Nijednu odluku neću danas podržati, bez obzira i na povjerenstva na kojima sam ja član, neću podržati zato što ne radi se u skladu s poslovnikom. Skupština je sazvana protivno poslovniku i trebala bi biti odlučena. Hvala. Dobro, to je vaše mišljenje. Nije, to je mišljenje u poslovniku. To je vaše mišljenje. Čitao sam ja. A, niste po mene. Da ste pročitao ovaj godin. Ti si jednostavno bio na svakoj sjednici i glasovi podržavao. Ne, ja znam čitati. Znam da znaš čitati, nisam ni rekao. Tvoja dosadašnja djela pokazuju da je sve legalno. Tko je za? Tko je protiv? Suzdržan. Uz jedan glas protiv i suzdržan smo osvojili zapis sa neke sjednice. Zahvaljujem vam.